Bravo, bravo. To je bio splet kola, a sada dolazi Božić i Badnja Veče. Evo ga, naši dragi gosti iz naše Gornje Skakave prikazat će nam kako je Badnja Veče u našoj lijepoj Posavini, u onim našim lijepim selima. Dobro su rekli, nek propane selo, da ne propanu običaji. Evo, drame i gospodo, dragi prijatelji, oni će to ovdje pokazati. Ja vam 2 mikrofona mogu dati, dragi prijatelji, da bi ipak se to čulo. Evo, ima još jedan mikrofon, kome ćemo? Za Siniju, evo ga, kod ovoga našega Brke. Ovo su naši običaji koji se znače za Božić. Uči Božića, pravi se večera sa pavom, sa gibalicom, pali se svijeća, pije se rakija, napravi se još neki kuvani jela, ko bi to bilo, uči Božića. Hvala vam djeco što ste doveli banjak donijeli, koliko su uvijek djeca nosila, a kad donesu banjak, onda domaći mora nešto za djec. €50, a se nemate nešto kupiti, sutra da bude Božić, da vas nisi još sura, imate potrošili što bude zvon. Kolac ili sladole ili nešto. Hvala i vama. Ovo su polovne.
Idemo pozdraviti naše drage goste. Dragi gosti, dragi prijatelji, dame i gospodo, sa jednim toplim aplauzom pozdravimo naše drage goste iz Donje Skakave, iz naše lijepe Bosne i Hercegovine, iz naše lijepe Posavine. Hvala lijepa, dragi naši prijatelji, što ste nam uveličali ovu našu feštu, što ste nam došli iz lijepe naše Posavine.